Uspešan start, da vidimo trkačice Zagreba, inače brane titulu prvakinje, a rezultat sezone imaju Varaždinke, 48-47 je vodeći rezultat na tablicama Hasa. Za Varaždin trči Koša koja nije uspjela startati na 100 metara, čini se da Varaždin tamo u stazi 7 dobro ide, međutim treba pričekati izvješće sudaca koji prate tamo u onoj zoni izmjene, da li je sve korektno valjeno. Za sada sve štafete nastavljaju, Varaždinke prve mijenjaju, tamo ide Agron Dinamo i Zagreb, da vidimo sada vidimo ko je ti pjesko, Varaždin ovdje hitra prema cilju, to za Varaždin trči posljednju izmjenu Tana Žido, Varaždin prvi, Dinamo drugi, Agron treći, Zagreb četvrti. 40.